Pozdrav svima! Danas ću vam pokazati jednu sadnicu Asimine koju sam kalemio pre 3 godine. Ovdje trenutno možete vidjeti kako je ta sadnica izgledala u godini kada je izvršeno kalemljenje. I kalem je lepo porastao. I video sam već da ću na godinu dana kasnije imati nekoliko cvetova. Pošto je prošlo samo 1 godinu od kalemljenja, ja sam rešio da je ipak sadnica previše mlada i da bi bilo previše stresno za nju da ostavim plodove. Ja sam uklonio te male plodiće, a ovdje možete vidjeti sada 2 godine nakon kalemljenja kako su izgledali mali plodići u mjesecu maju prilikom zametanja plodova. Na sadnici je bilo jako puno cvetova i ja sam ručno izvršio prašivanje i bilo je preko 40 zametnutih plodova, što je inače jako puno za sadnicu. I ovdje možete vidjeti kako ti plodići izgledaju samo 10 dana kasnije nakon zametanja. Vidi se razlika u veličini plodića, oni dosta brzo napreduju. A sada ćete vidjeti kako izgleda ta sadnica 3 godine nakon kalemljenja. Evo sada vidite sadnicu, sada je mjesec jun i ovdje možete vidjeti da je sadnica napredovala, znači ona je još porasla i sada je negdje oko 160 cm visine. Bilo je preko 30 plodova ostalo na sadnici, neke sam poskidao i ono što sam ja radio jeste da sam uklanjao plodiće, negdje sam ostavio po 1, negdje sam po 2 ostavljao, jer ipak sadnica je još uvijek mlada i još uvijek je previše plodića na njoj. Pre nekoliko dana na ovoj sadnici je bilo 11 plodića. U međuvremenu je došlo do otpadanja plodova i sada trenutno na ovoj sadnici se nalazi otprilike nekih 7 plodova. Sada ću vam pokazati tu sadnicu iz malo bližega i kako trenutno izgledaju plodovi na ovoj sadnici. Evo vidite kako izgleda sadnica. Evo, ovdje su i plodići. Ovdje imamo 2 ploda, ovdje imamo 1 plod, zatim ovdje imamo još 2 ploda i ovdje iza u cvetu imamo 2 ploda. Znači u plodu Asimine može da se iz jednog cveta zametne više plodova. Kod mene je bilo čak i do 8 plodova, ali ja sam ih proređivao. Evo, sa ove strane se možda malo bolje vidi. Evo vidite te plodove, otprilike koja je veličina kad stavim prst pored. To je otprilike prošlo sada oko mjesec i po dana od zametanja plodova i to je njihova trenutna veličina. Ipak ova sadnica je još uvijek mlada i ovih plodova što sam ostavio 7 je ipak još uvijek previše, ali oni će naravno još neki plod će da otpadne. Inače, razlog opadanja plodova trenutno u ovo vrijeme jeste da može se desiti više razloga. Prvi razlog je zato što je sadnica mlada, evo vidite visinu sadnice. A drugi razlog je što sada u ovo vrijeme su velike vrućine i jednostavno sadnici fali voda, fali vlaga i plodovima nedostaje voda i sama sadnica odbacuje plodove. Ovdje već vidimo porast je preko 15 cm, znači da je sadnica u dobroj kondiciji, lepo napreduje. Ovdje isto vršni vladar je porastao preko 30 cm, možda i više. Ovdje već vidim i cvetne pupoljke za narednu godinu, a ovdje vidim i ljušturu od jednog štetočine koji se zove američki cvrčak. To je štetočina koja napada voće. Ovo je ostala samo njegova ljuštura, pošto on izlazi iz ljušture. Evo vidite te plodiće. Inače sada ovo je eksperiment, znači inače trebao sam da ostavim 1 do 2 ploda na ovoj sadnici.
7 plodova je još uvijek previše, ali neka ostane, pa ću da vidim kako će to izgledati. Evo sada ću vam pokazati kako izgledaju plodići koji su otpali sa sadnice. Evo pogledajte. Ima ih ovdje jako puno. Ovo su plodići koji su otpali pre nekih 5 dana, otprilike 5-6 dana. Ima razne veličine plodova zato što asimina ne cveta u isto vreme. Znači plodovi se polako zameću kako se cvetovi otvaraju, budu spremni za oprašivanje, plod se zametne, tako da na istoj sadnici možda da imamo više različitih veličina plodića. Evo na primjer da uzmemo ove, da vam pokažem kako izgledaju. A ovi ovdje plodovi, to su plodovi koji su pre 5 dana otpali, a sada ću stavim pored ovih drugih plodova da možete da vidite razliku u veličini. Evo stavit ću, možda s ove strane se bolje vidi zbog svetla. Evo pogledajte, plod pored ploda. Stavit ću ovdje. Plod pored ploda, a razlika je nekih 5 dana. Znači umeđu vremenu su plodovi još porasli. Inače, ovi plodovi ovako kad promene boju, oni su, da kažem, propali. Isto zreo plod kada počne da ovako dobija boju, on je propao, više nije za jelo. Evo sad ćemo pogledamo kako izgleda i mjesto gdje smo kalemili sadnicu. Evo vidite, to spojno mjesto. Lepo je sraslo. Bile su 2 pupoljka na kalemu i iz njih su 2 mladara izrasla koje su sada formirala sadnicu. Evo sada ste vidjeli kako izgleda jedna kalemina sadnica indijanske banane. 2 godine nakon kalemenja. Ako uzmemo u obzir i godinu kada smo kalemili, onda je ukupno prošlo 3 godine. Pozdrav svima!